Poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija. Lijepo vas pozdravljamo na početku emisije Agape. Svima vama želimo mir, radost i dobro. Neka Bog bude u vašim srcima. Ovoga puta donosimo vam jednu zanimljivu životnu priču, svjedočanstvo, govor čovjeka kojega je Bog promijenio. Naš gost bit će gospodin Rajko Bundalo, glumac kazališta mladih iz Zagreba. On će nam svjedočiti kako se obratio. On je bio pravoslavac, danas je katolik. Bio je komunist, a danas je istaknuti vjernik laik, čovjek koji drži seminare, predaje, svjedoči, govori za Krista i za crkvu. Slušat ćemo o čudesnom ozdravljenju njegove žene, o drugim ozdravljenjima koja su se događala po molitvi. Čućemo također koliko grijeh naših predaka i otaca utječe na čistoću i svetost našeg života, naše obitelji. Slušat ćemo kako je prihvatio da je njegova kćerka, koja je uistinu bila duhom otvorena Bogu, završila u braku sa pripadnikom Hari Krišne. On je otac šestero djece. Govorit će nam kako zapravo biti istinski kršćanin, istinski otac. Stoga ostanite s nama i vjerujem da ćete u duhu biti ispunjeni. Gospodina Bundala pozdravljamo u našem programu i evo želimo mu dobrodošlicu s pozivom da nam se ukratko predstavi. Često sam sreo ljude koji znaju reći, naročito kad su nabrušeni protiv mene, znam ja sve o tebi, znam ja sve o njemu. A ja kažem, blago tebi, ja o sebi ne znam ništa. Ja zapravo ne želim o sebi znati, doli spoznati gdje griješim da bi se popravljao. Ja sam rekao, Gospodine, ti si me poželio. Ti znaš tko sam ja, tko ja trebam naime biti. Ja ne želim biti ništa drugo nego onaj kojeg si ti poželio. A to samo ti možeš ostvariti darom Duha Svetoga i svojim vodstvom. I zato ne volim na sebe osvrtati se. Dobro, imaju neke konture moga života u kojima se može pričati, koji jesu neki kameni na mome putu, ali kad se putuje, to kamenje se ostavlja, ide se dalje. Što ću biti, Bog zna. Ali želim da se i Bog i moj ljudski rod veseli zbog mene. To će biti moja radost. Ja sam rođen polovicom prošlog stoljeća u jednom zabitom selu tu u sjeverozapadnoj Bosni, u jednoj pravoslavnoj obitelji. Moji korijeni su negdje tamo ukrajinski, nekakvi brodolomci kod Zadra potopili se pa da prežive, onda našli negdje mogućnost života u vojnoj krajini, jeli? I kako su iz istočne Ukrajine pravoslavne vjeroispovijesti, onda su se tu pridružili Srpskoj pravoslavnoj crkvi i među njima su živjeli, prakticirali vjeru, rasli. U međuvremenu je ateizam, odnosno jedan grijeh predaka, je pokosio cijeli rod do jedne pustoši ateizma. I mog su oca nakon rata nekoliko puta zatvarali, uvijek je to bilo priređeno negdje o Božiću ili Uskrsu, gdje je on donio odluku da više u našoj kući se neće slaviti vjerski blagdan, jer da ne može on svaki put odležati, a na to se mogao odlučiti zato što je bio trostruko sablažen, nažalost, od svojih vjeroučitelja i svećenika, i vidio neke stvari gdje on kao dijete nije to mogao povezati drukčije nego na krivi način. Međutim, kad je Novi Zavjet, naš obiteljski, postao dječja igračka, kad smo ga dobili brat i ja, sam Bog se pobrinuo da se ostvari ono u ustima djece i dojenčadi, pripravio si hvalu sebi. Nama je to bila najdraža knjiga. Istina, nismo je dobro znali sačuvati, brzo su otišle korice, jeli? Ali ja sam stalno čitao uvod Matejeva evanđelja, rodoslovlje Isusa Krista, rodoslovlje Isusa Krista. To je meni bilo najdivnije mjesto i nikad nisam dalje kao dijete otišao od rodoslovlja Isusa. Je li vam to netko možda predstavio, pokazao ili ste to sami? Ne, ja sam otvorio Novi Zavjet i naišao sam na rodoslovlje Isusa Krista. Međutim, prošlo je od tada, evo 40 godina,
I ja sad ništa drugo ne radim, nego s gospodinom Isusom idem kroz svoje rodoslovlje, kod rodoslovlje svoje žene, kroz rodoslovlje duša koje mi dolaze na razgovore, da skinem to vreme nasljeđa, da otvorim tu krsnu milost da od Adama i Eve provre do moga oca i majke, kroz sve vršitelje očinstva i majčinstva nad nama, i tu imam silna iskustva. Tako da to što mi je gospodin dao novi zavjet iz roditeljske ruke, zapravo mi je dao jednu vatru od koje danas živim. A moj mlađi brat, kad je dobio to, on je otvorio onako, ko što karizmatici otvaraju, bilo gdje da mu se otvori, i on, dijete, naiđe u Novom Zavjetu, ni manje ni više nego na rečenicu Hosana sinu Davidovu, i počne kolud skakati po dvorištu tamo pod jednom šljivom, i sletio se cijeli onaj kraj, svi su, kaže, Boško poludio, jer se nije dao zaustaviti, on je vikao na sav glas Hosana sinu Davidovi. Eto, tako da je sam Bog u našoj dječjoj duši zapalio tu vjera, sjeme vjere je položio, ali zapravo to jedno oduševljenje za Sveto pismo na koje mi se kasnije bilo vrlo lako vratiti kad je došlo vrijeme obraćenja, jer sam najprije morao potonuti u svijet nezaštićen i razočarati se u sve to skupa i zavapiti i zatražiti Boga koga ima da me spasi i doživjeti jedno silno, silno, čudesno oslobođenje mene, moje supruge, moje obitelji, jedan potpuni preobražaj moga života. Kazali ste da potičete iz pravoslavne obitelji u sjeverozapadnoj Bosni. Sada ste katolik, i to istaknuti vjernik, katolik koji navješta, propovjeda, drži seminare, predavanja, druge savjetuje i upućuje kako naći Krista, zapravo kako evo doći do Svetoga pisma i do čitanja onoga što je Isus Krist, što ste sada govorili. Kakav je bio taj put, evo kažimo, od pravoslavlja do katolicizma? Pa ima jedna, moglo bi se reći ovako, u biti se nije promijenilo ništa, jer sam ja samo svoju bit oslobodio. Meni je obraćenje doslovce oslobođenje mene. Meni obraćenje nije povratak od nekakvog mene drugčijeg ka meni sadašnjem, nego je obraćenje bio jedan Boži zahvat koji je oslobodio sve moje čežnje za Bogom. I ja sam u katoličkoj crkvi zapravo našao ono sve što je moja duša od djetinjstva tražila. Ja sam kao dijete malo u ateističkoj obitelji imao silnu želju biti svećenik. A danas mi se recimo dogodi, bez obzira što sam otac šestero djece, da me znaju pitati, jedna časna me u autobusu pitala, velečasni, gdje je ovo ono? Onda nisam htio ništa reći, da sad ne rastežem priču, ali mnogi prepoznaju tog svećeničkog, zapravo katoličkog, odnosno kršćanskog, Kristovoga duha u meni, jer sam ja zbiljam sav svoj život posvetio njemu. A počelo je vrlo dramatično. Kršćanski Bog, Isus Krist, naš spasitelj, je raspet na križu. On je spasitelj s križa i glavni znak kojeg nam crkva pokazuje Sveti križ, raspeć. I spasitelja upravo u raspeću najintenzivnije, vlastitome raspeću najintenzivnije doživljavamo. Kad čovjek potone, kad se nađe u onoj krajnjoj točki rasipnoga sina, tada doživi taj Boži zagrljaj, tada doživi veliku Božju utjehu. Ja sam isto tako to doživio. Završio sam glumačku akademiju u Zagrebu, imao sam svoju publiku, bio sam vrlo popularan u to vrijeme, kud god krenem, na koji god ćošak recitiram nešto, za mnom je išla nekakva poveća grupa ljudi, redovito pratila gdje nastupam, pristojno sam zarađivao, oženio sam se jednom zgodnom ženom, sagradio sam sebi čak i kuću, stekao sam dvoje djece, ono u očima svijeta sve što se može negdje za osrednje pristojan život poželjeti, sve sam imao i sve sam stekao. I to je negdje bila po prilici 33. godina kad se dogodila jedna silna katastrofa u našoj obitelji. Nismo znali čuvati svoj dom. Mi smo se oženili građanski, nismo tada još bili, jer nismo bili u vjeri. Ali su za nas molili naši kumovi vjernici. Žarko su molili za nas i molili nas da krstimo svojih prvi dvoje djece. I mi smo njih poštivali kao fine ljude, ali nismo znali odakle ta finoća dolazi. Zahvalan sam im neizmjerno za te molitve, odnosno za Božje srce po svima. Ko zna koliko je još duša koje su nas vidjele, poželjele da budemo Božji. Pa neka im Bog uzvrati na tome. Ali mi, dakle, nezaštićeni vjerom, a izloženi poganstvu, osobito moj glumački posao je posao
vrlo opasan, jer zapravo samoga sebe daruješ koje kakvim nadahnućima, duhovima. Duhovima, uloge su duhovi, režije su duhovi, romani, knjige, sve što čitate, to su neki duhovi pisali, to su duhovna djela. Sve što je napisano, sve što je izrečeno, sve što je izvedeno, plod je nekog duha. I u tome uvijek sam imao osjećaj da sam staromodan, da sam zaostao, da sam čovjek sa sela, da ne znam se uklopiti u taj svijet, pa sam pokušao malo kako to ovi drugi, kako ih ja zovem asfaltirani, mogu ovoga, tako biti široki i protiv savjesti i protiv stida i brzo doći do nekih rezultata. Međutim, kad god sam pokušao takav korak napraviti, samo sam duboko u sebi samog sebe razočarao i ponizio. I nažalost otvorili smo vrata takvim ljudima kroz naš dom, koji su onda unijeli k nama. Najprije je ušao alkohol, to se nije moglo sastati a da se ne pije, onda je ušla pornografija, onda je iza toga ušlo jedna nepristojna sloboda gdje je mogao bilo tko izvana ko dođe u naš dom sam u frižider, sam u drugu sobu, sam sebi naći gdje će spavati, doslovce doma više nije bilo. I na kraju svega toga popuštanja, jer smo imali jednu mjakoću, pojavili su se ljudi koji su ušli s magijom u naš dom. Jedna djevojka je rekla, kaže, vi nemate pojma šta se u Zagrebu događa. Šta se događa? Zazivaju se duhovi. Marko, ne vjerujem ti ja u te tvoje duhove, to vi izmišljate. I mi smo na nesreću, tu sam vidio veliko djelo Božje da me spasio na samom trenutku kad je Sotona htio me zgrabiti do kraja. U mojoj kući su u tri petka za redom sastajalo se društvo i zazivalo duhove, spiritiralo. Ja sam rekao, ja to ne vjerujem. Maknite se vi, ja ću držati ruku, jer to vi nešto simulirate da bude tako. Ja sam više dizao ruku u zrak nego što sam je doticao. Zbiljam čaša putuje, ispisuje nešto, ovi se zgražaju jer im pogađa nešto u životu. Vidio sam da nešto unutra ima. I to mi je bilo prečudno. I sad dogodio se jedan zadivljujući trenutak u sred spiritističke seanse. Ja sam bio tako ispunjen jednom silnom, junačkom snagom kako nikad dotad nisam imao u svome srcu. Ustao sam između njih, ispružio sam prst onako ravno u taj stol i upitao toga duha, je li istina da je Isus Krist Bog? I čaša se pomakne i prizna da. Mi smo se samo zgledali, ništa nam nije bilo jasno. Kasnije je meni to prolazilo kroz glavu, pa otkud, pa ja nisam bio tad kršćanin, bio sam kršten, ali nisam ispovjedao vjeru. Otkud meni takvo pitanje, otkud u takvom trenutku? Treći petak, upravo to pitanje da je izišlo. Isprva je to bila kao neka znatiželja. Međutim, iza toga skupo smo platili tu igru svi, cijelo naše društvo. Neki su se brakovi raspali, neki su ljudi oboljeli. I silno su napadnute, moj brak je silno napadnut, moja supruga je napadnuta tako strašnom depresijom da je to završilo skoro kobno. I zanimljivo, nikad se to društvo više nije sastalo natrag. Nikad se više nismo našli kao zajedničko društvo. Mi smo se obratili, ovi drugi su ostali u ateizmu. Izdaleka su nas simpatizirali i odmicali se ko kad brod plovi iz luke, pa više ni ruke ne vidiš, evo danas je tako nekako. Međutim, da skratim priču, moja je supruga završila u jednom vrlo teškom stanju od tih tlačenja spiritističkih i još nekih drugih grijeha što smo sebi dopustili da budemo slični drugima. I nije mogla izdržati to i nažalost odlučila se na nešto što u takvom stanju, ne poznajući Boga, obično ljudi posegnu za tim. Završila je u bolnici, tjedan dana kome je bilo. I kad sam došao doktoru hitne pomoći gdje ona ležala, ispitivali su dvije ekipe, jedna iz Vojnomedicinske akademije u Beogradu, jedna iz Rebra Zagreb. Dvije neovisne ekipe su ispitivali njezin slučaj i rezultat je bio isti. Tako da mi je šef stacionara rekao, gospodine, kaže, mi to ne bi smjeli reći, ali vidimo, čovjek ste intelektualac, pa ja vam preporučujem, brinite kako ćete s djecom dalje sami, jer 99% je sigurno da se ona neće vratiti doma. Ja kad sam to čuo, u meni se opet pobunilo nešto onako
junačko ko onaj put kad sam prst ispruzio u stol i hodam Zrinjevcem, to je bio veljača 93. godine, hodam Zrinjevcem i mislim, ako sve znanosti svijeta ne mogu pomoći, ima nešto ili netko tko može, jer ja se s činjenicom smrti ne mirim. I druga stvar, ne znam kako bih mogao se pojaviti pred očima svoje djece i reći mame više nema. I dok sam tako hodao, sretne me jedan policajac koji je oženio našu prijateljicu i koji je pribivao tim seansama. Bio je umrtvljen, on je tamo cijelo vrijeme prespavao svaku tu seansu. I on kaže, odi mome šefu, on ti se bavi paranormalnim stvarima za potrebe policije, on ti možda nešto može pomoći. Izvede me gore u Matišinoj ulici u Zagrebu, u policijskoj toj centrali, u jednu sobu i pojavi se jedan čovjek, zaključa kancelariju i kaže, sjedni čvrsto da ne razbiješ to na što ćeš sjesti od ovoga što ću ti sad reći. Pogledaj me, ja sam nekršteni glinski Srbin. Moj otac je bio jedan od sudaca istražitelja u procesu kardinalu Stepincu. Moj posao je da progonim crkvu, 20 godina samo to radi. Ali sam se u svom poslu nagledao i naslušao ljudi koji su se spasili, idi spašavaj sebe. Diži ruke za mene po onome što iz posla svoga znam kao progonitelj crkve. Danas bi se krstio kad bih bio siguran da me moji komunisti ne bi ulovili, kad to ne bi bilo negdje zapisano. I kaže, idi svetim misama jer svete mise čina čuda. I još me pita, jesi ti čuo za Međugorje? Ja kažem, nemam pojma što ti je to, jer kao čovjek ateizma nisam na to obraćao pažnju. To je 83. godina? 83. da. Kaže, jesi ti čuo za Međugorje? Rekao, ne znam što ti je to, kaže. Ma pusti, kaže, dolje ti se ovoga, mi smo mislili da je to Popovska podvala. Blokirali smo cijeli teren, dovukli smo, kaže, odavde iz Zagreba svu elektroničku opremu jer smo imali najbolju, jer smo najistureniji prema zapadu. Postavili smo sve mjeranja što se mogu mjeriti, instrumenti ništa ne pokazuju, kaže, a ljudi vide i naši ljudi poskidali uniforme, eno ih neki, kaže, klanjaju se među njima, kaže. Kaže, dolje nešto ima. Tako da sam prvi put za Međugorje čuo baš u tom trenutku kad me je taj čovjek uputio da tražim svete mise za ozdravljenje supruge. I ovoga, on je kasnije 91. godine ostao tu, umirovljen je u našoj policiji i krstio ga naš svećenik i plakao je, ridao je ko malo dijete nakon krštenja, nakon molitava otklinjanja, jer je bavio se magijom za potrebe policije. I rekao je, pa zar sam se ja morao toliko godina, 50 godina boriti protiv svog života ne znajući da je Krist moj život. I poslije mi je rekao, kaže, kad ozbiljno razmislim, komunisti nisu imali nikakve ozbiljne šanse protiv crkve, jer oni ovako nešto nisu mogli ponuditi narodu, kaže. I druga stvar, kaže, ja sam se smatrao izvrsnim biblijskim stručnjakom, jer za taj posao morao sam poznavati savršenu Bibliju, međutim, meni na kraj pameti ne bi palo kao ovaj župnik povezati stari zavjet, novi zavjet i moj vlastiti život. Tako da je on zbiljam ovoga, iskrena srca predam Bogu i to je jedno veliko Božje čudo. Ja sam otišao onda, mislio sam ovako, ako ta crkva valja, mora valjati kod svakog zvonika, ako ne valja kod svakog zvonika, onda ne valja crkva, onda je negdje nešto slučajno. I zato neću okolišati, idem prvom zvoniku do moje kuće. Prva crkva koja vam... koja je najmanje koraka do nje šta mi treba. Jer ako taj Isus meni zbiljam spasi ženu, ja sam njegov zauvijek. I dođem svome župniku, nisam ga tad ni poznavao, i kažem, ja sam ateista. Čak sam bio dva put komunista jer mi nisu dali iz gimnazije izići sa odličnim dok nisam postao komunista i nisu dali da iziđem iz vojske i iskoristim odsustvo dok nisam nanovo ušao u partiju. Ali su oba puta zamrle, to je. Rekao, ali ateista, komunista, pravoslavnog podrijetla, šalje me progonitelj crkve, čiji je otac bio u procesu kardinalu Stepincu, kaže mi da trebam neke svete mise, pravo da velim, ja i ne znam što su svete mise, ali ako taj Isus meni spasi ženu, a to znači i mene i moju djecu, moju obitelj, ja sam njegov zauvijek. I on je rekao, iako on to ne smije gledati, da bi ja trebao 5 svetih misa. Ja sam mislio da to mise onda djeluju na kile, što ih više naručiš da će veća milost biti. Onda je župnik rekao, kaže, znam da je hitan slučaj, nažalost mi ne možemo služiti ovdje jer su nam termini svi popunjeni, ja ću naći negdje u nekoj redovničkoj zajednici da se služe sve te mise, to će biti sigurno odsluženo, a vama za informaciju, kaže, kad s vjerom zaištete sve te mise, od tog trenutka one djeluju. Ja sam tad viknuo u župnom uredu,
vjerujem jer mi drugo ne preostaje. I vratio sam se na hitnu pomoć sutradan i ja ugledam moja supruga došla k sebi. Potpuno ozdravila fizički, psihički, duhovno. Nikad je tako čvrsto i zdravo nisam vidio ranije, jer je izranjena iz jadna od rastavljenih roditelja iz teških. I kako su reagirali liječnici? Ja sam najprije bio zbunjen i sam kad se to dogodilo, a bio je dogovor ako ona slučajno preživi, onda bi trebalo organizirati jedno pošteno psihijatrijsko liječenje. Moje veze liječničke i glumačke su mi pomogle da dođem do tih prvih imena, jeli? I rekli su 2 godine bi bilo dobro da bude na zatvorenom odjelu ili bar godinu dana. I mi osigurali već u Vrapču smještaj gore. Međutim, kad sam ja vidio da je taj Isus nju digao iz mrtvih, kad su ovi rekli 99% je sigurno da neće ustati, ja sam rekao, meni nju više nitko neće liječiti nego taj Isus koji se ovako čudno očitovao. I parkirao sam auto tamo u jednoj sporeznoj uličici, podalje od glavnog ulaza. Ja sam donio odluku. Idem ja po nju, uzeo sam robu, bundu, odjeću, sve, torbicu, šminku, sve ono što treba, ko kad treba izići u kazalište na večer. I rekao da ne idem na glavni ulaz, proći ću jer vidim neke bijele kute se penju gore u stubište. Ja otvorim vrata, uđem u stubište, otvorim vrata, ravno u stacionar, ravno pred nju, ona sjedi za jednim stolom tamo. I ja njoj dam robu i ona se presvuče i dođe, to je nespojivo s bolnicom, uopće njezin izgled. Kad bi je vidjeli, nitko živ ne bi rekao da je u zadnjih 50 godina bolnicu vidjela, kamoli da je ležala još dan prije kao pacijent to. I dođe glavna sestra i kaže, pa što ste to napravili? Pa kako ste se usudili? Pa jel vi znate kakav je ona pacijent? Pa ovoga... Pa kod ste ušli? Pa rekao, evo na ova vrata. Ma na koja vrata? Pa rekao, evo ova tu. Pokažem iza sebe vrata. I ona primi ta vrata, ona se otvore. A ljudi Boži, kaže, pa ovo nikad nije bilo otključano, mi nemamo veze s tima gore. Kaže, pa tko je otključao ta vrata? Ništa, čekajte doktora dok ne dođe, pa s njim dogovorite i dođe doktor. Kaže, pa zašto ste to napravili? Znate vi kako je ona težak slučaj, ne smijemo je šokirati. Ja onda sam naravno slagao, Bože, oprosti, jeli? Ali u namjeri da je Kristu predam iz njegovih ruku i kažem, pa znate što doktore, mi smo se dogovorili da bi ona trebala otići na dugotrajno liječenje, ali ja ne mogu nekako u srcu dopustiti da odavde pređe tamo, a da ne vidi djecu. Dajte mi je jedan dan doma, samo da djecu vidi, pa ćemo je onda odvesti tamo. Tom se rukavštinom poslužim i doktor kaže, dobro, dobro, sad je ne smijemo šokirati, dođite sutra, ja nisam ni pripravio otpis, meni ovo iznenađujuće skroz bilo i uopće ne razumijem šta se dogodilo. Dođite sutra po otpusno pismo, a dogovorit ćemo za preko sutra da je dovedete kao na kontrolu, pa će naša kola odvesti onda tamo u bolnicu, onu, da nastavi ležanje. Mislim se, ja samo vi meni dajte papir. Ja sutra dan dođem po papir, to je bio četvrtak, u petak ujutro njezinom liječniku u Zagrebačku banku gdje ona radila. Zaključim bolovanje, jer je bilo pod šifrom, ovi nisu ni gledali, rekao ona je sad dobro, pa evo da zaključim bolovanje. I od ponedjeljka je krenula na posao i nikad više u bolnicu, osim da mi rodi taj bivši mrtvac, nakon ovako čudesnog zahvata i još 4 djece. Eto. Kako je sada ona? Je li bilo nekih možda kasnije posljedica? Je li zapravo ona shvatila što se događalo u tim trenucima dok ste vi, evo očito s Isusom, rješavali tu stvar? Ona nije ničeg bila svjesna. Ona kad je došla k sebi nakon tjedan dana kome, ona doslovce je nalijepila trenutak na trenutak prije. Pitali su je, gospođo, koji je dan? Ona kaže, ponedjeljak. Kaže, ne, gospođo, danas je subota, su rekli, kad je izišla iz kome bila, jel? Ovoga, tako da ona ničeg se toga ne sjeća i ona uopće nema, ona samo zna moju priču kakva je bila, s njezine strane ne zna ništa, ona je bila doista pošteđena i trpljenja i svega u tome, iako je to bilo zastrašujuće i opasno i krivila se natrag da joj kičma pukne svaki dan, sve više u srp se zavijale, ma grozno je bilo. Ali iza toga je počelo naše obraćenje. Mi smo iza toga pripravljani za primanje sakramenta svete ženidbe i za primanje sakramenta, dakle u 9. godini našeg poganskog braka mi smo primili sveti sakrament i krst. Što je bilo sa komunizmom, radnim mjestom, kako su drugi to gledali? Pa isprva sam se šuljao da me ne vide moji, a oslobodio sam se kad su me vidjeli, jer tad sam mogao slobodno ići u crkvu do kraja.
Naravno, u kazalištu su, od kad se saznalo da sam vjernik, ja sjednem u jedan ćošak, recimo bifea, cijelo kazalište sjedne u dijametralno suprotni onaj drugi tamo. Izbjegavali su me, nisu sa mnom razgovarali, bojali su se da ih netko ne vidi sa mnom. Ja to nisam ranije vjerovao kad su se žalili da je to Bože, vjernici su progonjeni, jer je to nama ovoga podobnima u ono doba bilo prikazivano kao da su to fantaste neke koji izmišljaju nešto, da je to slobodno društvo. Iako na vlastitoj sam koži osjetio progon komunista. Ali i tu me gospodin čudesno zaštitio. Jedno jutro nazove me jedan prijatelj koji je imao čudesno iskustvo isto s Gospom Međugorskom, natjecao se za projekt u jednom gradu i dobio je taj posao. Onda su neki čudni ljudi povezani sa tajnim društvima organizirali da ga unište i organizirali su da ga se ustrijeli u vlaku za Zagreb i negdje kod Knina našao se u ovom spavaćim kolima sam. Kaže, gledam na jednu stranu, naviruju se ljudi, na drugu naviruju se, kaže, ja brzo se zaključam i dođem pod najniže ovo sjedalo, odnosno ležaj onaj, i kaže, u to dva metka prosviraju, kaže, kroz taj moj kupe. Ja sam samo zavapio, Gospe Međugorska, spasi me, kaže, i nekakva spiralna vatra oko mene je prošla, kaže, ja ništa ne sjećam se šta je bilo, uglavnom sam se našao izvan vlaka, vidio sam kako vlak odlazi i zato je on kasnije godinama obilazio sva Gospina svetišta i zahvaljivao za ozdravljenje svoje i za oslobođenje. Kasnije on bio i bolestan, pa je na čudesan način ozdravio na jednom seminaru. Ovoga. I baš tog čovjeka mi je gospodin jedno jutro doveo doma, zapravo on me nazvao i kaže, slušaj, bio sam sinoć u molitvi i obećao sam gospodinu da ću brinuti da tvoja i još jedna obitelj ne ostanu bez kruha, pa računaj na to. Ja kažem, Jure, hvala ti. Ja pristojno zarađujem, nadam se da mi neće to trebati, ali ugodno mi je čuti da netko o meni tako misli. Pa rekao, najljubaznije hvala, ali eto, ja nisam vjerovao da će mi to trebati. To je bilo jedna nedjelja, dan gospodnji ujutro, isti dan popodne. Dolazi mi književnik Božidar Prosenjak, s kojim sam surađivao i tako poznajem se, živi tamo sa mnom u Gorici. I tako razgovara, priča okolo, priča nevažne stvari, mijenja teme, ja vidim sve okoliša, nešto je on drugo htio. Rekao, daj mi Boško, reci što ti hoćeš, ti si s nekom nakanom došao. Ma kaže, ne znam kako da ti velim. Rekao, pa reci bez okolišanja, reci zašto si došao. Kaže, ma čuj, imaš tu djecu, treba ih hraniti, pa pazi gdje ideš, viđen si u crkvi, imaš crkava po Zagrebu, idi tamo gdje te nitko ne vidi, kaže, ovoga, jer ovdje su iz komiteta javili u Centar za kulturu da si viđen u crkvu, da ti ne daju posla i da netko od njih kaže priđe ti pa prati da vidi šta ti to radiš u crkvi. A meni veselje iznutra. Prije vražje glasa stigao glas Božje utjehe. I onda sam bio ohrabren i gospodin me doslovce na tuđim rukama evo nosi od onda do sada. Ja novac ne zarađujem, nego ove plodove duha i vjere što ih imam svjedočim drugima, a uvijek uzvratni val onih darova što je Bog dao drugima kojima trebaju ovi darovi što su u oskudici, to se nekako izmiruje i Božji narod živi od Božje ljubavi. Živim doslovce od Božje ljubavi. Ono, pravednik će živjeti od vjere, iskusio sam, evo skoro 20 godina tako živim. Kako vas gleda vaša obitelj? Kazali ste da imate 6 djece, sada vi gotovo živite, jeste svećenik ne samo u svojoj obitelji, nego i u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj, hodali ste po svijetu, svjedočili, propovijedali, govorili. Dakle, vi ste i otac, ali istovremeno i svećenik u svojoj obitelji. Pa, ja sam shvatio poziv Božje ljubavi. Sva Božja ljubav je roditeljska ljubav prema čovjeku, jer Bog silno ljubi čovjeka. Toliko silno da ima želju se utjeloviti u njega, ne samo u jednoga Isusa Krista, nego kroz Krista, u ljudsku slobodu, u doslovce u sve ljude koje je stvorio. Naravno, ostavljajući slobodi ljudskoj, hoće li ga primiti ili ne. Ali Bog silno čezne za čovjekom, silno, i svu svoju ljubav daje čovjeku. I daje čak i na taj način da kad surađujemo s njime, surađujemo upravo u toj ljubavi, da i mi ljubimo čovjeka kao što ga on ljubi. A kako je Bog presveto trojstvo,
Otac, Sin i Duh Sveti, onda postoji trojstveni poziv Božjeg očinstva, Božjeg roditeljstva nad čovjekom. Neke je od nas pozvao u službu očinstva Boga Oca. Druge je pozvao u službu očinstva Boga Sina, u spasiteljsku službu, to je svećenička služba, a treće je pozvao u službu roditeljstva Boga Duha Svetoga, posvećujuću službu. I to su zvanja. Svećenici i redovnici, zato što mole, oni govore da su to zvanje. Međutim, mi u braku koji ne molimo, koji poganski živimo i koji uzmemo sakrament pa ga spremimo negdje sa fotografijom i zaboravimo na njega, a ne živimo od njega svaki dan, mi nemamo taj osjećaj, zato se među oženjenima ne spominje zvanje. I to je velika šteta i veliki manjak i izvor velikih nereda u bračnom životu i tragedije u obiteljskom životu. Ja sam to shvatio na temelju jedne vrlo teškog križa što sam ga dobio prije 2,5 godine, kad mi se kćer udala, ili na sreću, za jednog Krišnjevca. Zaljubila se, a bila je u crkvi ono, živo čudo, puno Duha Svetoga je bila cijelo vrijeme, i naišla zaljubljenost i ode. I evo 2,5 godine je tamo. Ja sam urlao do neba: Gospode, pa zašto se to dogodilo? Kako je bilo moguće da se to dogodi? I primio sam utjehu u prvom klanjanju. Ne dok nisam pred presveto stao, nisam imao utjehe, nego u prvom klanjanju jasna riječ u dubini duše: Rajko, Martu sam urezao u svoje rane. I iz mojih je rana nitko iščupati ne može. Ovo će trajati samo toliko koliko je potrebno za njezino obraćenje. A kako ja posvećujem ustrajno svoju obitelj Bogu, jedan put ranije je rekao: Rajko, ono što si meni posvetio, to je moje. Ja sa svojim znam izići na kraj. Produbit ću bunar njihovih suza, ali ću im duše spasiti. Onda sam išao provjeriti da ja to ne fantaziram, šta, ima li šta slično u Bibliji, naravno ima. Ako ti sinovi krenu krivim putem, teškom šibom šibaću ih, ali im naklonosti svoje oduzeti neću. Takvo je obećanje bilo dano, mislim Davidu, jel Davidu dano. Prema tome, slično sam nešto doživio kao Božju riječ koja je meni dala mir da ja taj križ mogu nositi. I sad pod tim križem našao sam se na jednoj roditeljskoj granici. Ja tu ništa učiniti ne mogu. I zašto, Gospode? I dokle sežu moje roditeljske ovlasti i obveze? Da ne činim nešto za što me nisi poslao da činim, jer uzalud upropaštavam sebe, trebam još služiti ostaloj djeci, a ovoj ne mogu pomoći. I tu sam zapravo tu shvatio te granice zvanja. Svećenik i redovnik ne mogu začeti i roditi dijete, jer to nije njihovo zvanje. Ja ne mogu spasiti ni posvetiti dijete kao roditelj, jer to nije moje zvanje. Ja, suradnik Boga Oca, sudjelujem u stvaranju tog novog čovjeka i kao Bog Otac pratim ga do praga njegove slobodne volje. A tu ga preuzima crkva. Jer sam ja svojoj djeci rekao: jednog dana kad iskušate svoju slobodu i padnete, jer sveti Pavao kaže, Bog je sve ljude zatvorio u neposluh da im se smiluje, da upozna Krista čovjeku, u tome smilovanje Božje, jel? Dakle, jednog dana kad opustošiš svoj život, kad budeš išla brisati suze svoje, onda ne traži okolo, nego idi Kristu, idi crkvi koje ti to mogu, idi svećeniku. Ne traži vračare, idi svećeniku. I cijela moje roditeljske kompetencije sežu do trenutka kad dijete postaje slobodno, kad izlazi iz moga doma, zapravo kad izlazi iz moje roditeljske vlasti u svoju slobodu. A to izgleda, sudeći prema onome kad Isus sa 12 godina uvjetno rečeno odmetnuo se od roditelja da nađe svoga oca u hramu, jeli, izgleda da je presudna ta 12. godina kad dijete prvi put postaje svjesno svoje slobodne volje i spremno je na rizik, spremno je na žrtvu da ostvari ono što njegova volja hoće. I zato su i tajna društva i svjetovni programi, svi su usmjereni na te 12-godišnjačke, takozvani pubertet, da ih tu slome kao ljude, da ih tu dobiju u grijeh. I mislim da treba djeci jako pomoći da prebrode taj trenutak rađanja slobode i donošenja odluka, da tu roditelj mora biti krajnje oprezan i nikako strog.
krajnje blag, jer to je za njih užasno teško razdoblje. Za svako dijete u 12. godina kritična i teška. Ako se tu prelomi na krivo, poslije će dugo, dugo trebati da se vrati na pravi put. I to sam shvatio. Znači, moje roditeljske kompetencije sežu dotle. Kćeri moja, da te uzrastem, da ti zasadim vjeru, da ti kažem gdje ćeš se spasiti, a ti sad po Pavlu ideš isprobati što sa svojom slobodom možeš. A onda nastupa roditeljstvo Boga Sina, Spasitelja. Kad budeš suze otirala kad ti taj brak propadne, onda idi u crkvu pa se raskaj, pa ko proročica Ana, kad ti umre muž taj u takvom vidu, onda ćeš dan i noć obilaziti Božji hram i postiti i moliti, nećeš izlaziti iz njega natrag. A onda kad te Božju djecu, što su ih roditelji primili i podigli u tjelesnom smislu, do praga odlučivanja, do praga duševne njihove sazrijevanja, tad prima liječnik duše Isus Krist, odnosno svećenik, i kad je i duša izliječena sakramentima, e tad nastupa roditeljska služba Boga Duha Svetoga. Tad se pojavljuje najprije kao uzor, kao primjer, sveta redovnička duša ili djevičanska duša koja i ne mora biti u nekakvom crkvenom redu, ali koja osjeća nisam pozvana u brak, nisam pozvana u svećeništvo, ali sam pozvana na ovakav oblik života. I ta će duša najprije svojim primjerom djelovati kao reklame što djeluju na dušu, djelovat će, naprosto će se vidjeti. A ima i takvih ljudi u svijetu, pa zanimljivo je biti takav čovjek, pa Duh Sveti može puno na njihovom primjeru graditi. Onda njihova molitva, njihova zagovorna moć, na temelju njihove velike žrtve, odricanja svega u životu za čim ljudi lakomo idu, itekako može donijeti puno milosti takvoj duši. I tu sam vidio, ja kao roditelj moram biti duboko ucijepljen u crkvu. Da spasim to dijete koje nije moje nego Božje, ali da ga spasim kao svoje. Ja moram ga iz svoje ruke i svoga srca predati u ruku i pod ruku i u srce svećenika i moram osigurati da i redovnik za njega moli. Da. E, a crkva i nije ništa drugo nego roditelji, kršćanski roditelji, svećenici i redovnici. Upravo to troje. Da, zašto su na povama, gospodine Bundalo, ljudi nekako danas udaljeni od crkve i misle da je crkva stereotipna, da je to nešto što im oduzima slobodu, što ih ograničava u njihovim planovima, nekako ne osjećaju tu ljubav Božju koju vi, evo, svjedočite, koju ste vi osjetili, koja plamti u vama, po vama i u vašoj obitelji? Ja sam od djetinjstva bio istino ljubiv čovjek. Laž je ono što nisam mogao podnijeti nikad, ni kod sebe, ni kod drugih. Ono što me doslovce sasjecalo u utrobi kad god bih čuo ili vidio ili, ne daj Bože, sebi dopustio. Na meni se sve vidi, svi kažu, ma na tvom se licu sve vidi, ti ne možeš sakriti ništa. Vidi se, jer moje lice pripada istini, ono je ko ekran, što je unutra, to je i na njemu vani. I ja sam osobito u svome obraćenju bio radikalan. Ja sam rekao, odričem se svake laži i pristajem uz istinu po cijenu smrti, po cijenu toga da danas me više nema ovdje. Neću s laži ništa graditi. Druga stvar, ja sam vapio u onom svom trenutku najdublje krize, ma zašto, Gospode, zašto sam tako nesretan čovjek, zašto je moj rod tako nesretan da nema ni jedne jedine duše u mom rodu za kog bi rekao, evo, takav bi ljudski život trebalo imati. Nema, svi smo nesretnici, svi smo se razbježali po svijetu, na našem pradjedovskom ognjištu nema nikog više živog. Koda? I na to pitanje, jasan odgovor u duši. Zbog nepravedne podjele zemlje koju je tvoj pradjed izvršio među svojim sinovima, čitav tvoj rod je izgubio milost. Ja o svom pradjedu ništa čuo nisam, a kamoli o nekoj podjeli zemlje. I kad sam ispitao preko brata kod oca, jer moj otac se ljutio na moje obraćenje, drugi su ga zaveli, pa je onda napravio nešto nesmotreno, pa smo imali jedno dvije godine tako nerazgovaranja, dok nisam izmolio njegovo obraćenje. Zapravo, 14 godina sam molio za oca, za njegovo obraćenje. I kad je bila sveta misa na Križevcu, jedan put sam bio tu gore i prikazao za njega i vratim se natrag i on mi šalje po bratu poruku da moli i on i brat i stric koji su bili protiv moga obraćenja da im oprostimo sve što mi mislimo da trebamo oprostiti, ja, supruga i djeca, jer da su oni teško prema nama pogriješili. Tako da je to plod svete mise na Križevcu baš bila, na uzvišenje Svetog križa.
I tad je otac ispričao strašnu priču. Danas tu priču bi netko iskoristio da snimi cijelu jednu kriminalističku seriju, što se je dogodilo, jedna nepravda potaknuta od djece. I zapravo kad bi po ljudsku vagali, kriva su djeca. Ali otac ne smije u dječjoj parnici pogriješiti. Zato je to grijeh oca, grijeh pradjeda, a ne grijeh sina i njegove žene koji su prouzročili nered u obitelji. On nije smio izreći nesmotrenu riječ, on nije smio, kao što Mojsije kaže, reče nesmotrenu riječ i zato nije ušao u obećanu zemlju, samo ju je vidio. Tu sam vidio, dakle, na mene su pale posljedice grijeha mojih predaka. Tu sam prvi put se sreo s tim fenomenom na vlastitoj koži. Kasnije sam u razgovoru s ljudima vidio da toga puno ima. I kad god smo davali svete mise za pretke, da Gospodin otkupi, tad smo imali čudesna uslišanja i oslobođenja na tim dušama. I ovo što mi se s kćeri dogodilo da ode, zašto je, jer mene je Bog odredio za svjedoka, a svjedok mora proći da bi mogao svjedočiti. Zato ja stalno me zagnjuri u neku nevolju, pa me spasi preko svetih sakramenata i onda mogu pripovijedati kako je to bilo, jedno i drugo, jeli? Tako i sa ovim krišnijevstvom. To mi je nedavno baš u jednom klanjanju se otkrilo, pitao sam, ma Gospodine, kako je to, dogod sam pitao zašto se mojoj kćeri to dogodilo, nisam dobio odgovor. Ali kad sam proširio srce pa upitao, ma dobro Gospode, a zašto toliko kršćanskih sinova i kćeri u te indijske sekte? Ma kakva je to moć tih sekti nad našom djecom? Zbog čega se to događa? Tu sam dobio odgovor i ovih mojih 2,5 godine muke sa kćeri. Nažalost, od starine još, a da ne velim danas, izuzevši one koje je zaista vatra Božje ljubavi zahvatila, mnogi kršćani žive mlako i sve mlače. Ne ulaze uopće u krsni savez, primaju ga formalno i odlažu ga, žive potpuno poganski. Obave, recimo, nedjeljnu svetu misu ili jedanput godišnje ispovijed ili se tek deklariraju kao kršćani i ništa više, a iza toga tko god od vražih službenika naiđe, svaki vračar, svaki gatar, svaki, ma tko god naiđe, taj bude udomljen u kršćanskome domu od naših žena, baka, prabaka, ko zna, je li? Ako je rat, nevolja nekakva, da znam je li mi muž još živ ili nije, ako su sušne godine, da mi krava bolje mlijeka donese, pa onda naiđe Romkinja, pa joj nešto gata, pa dođe ovaj, jedan mi je pričao, njegova mama po riječi neke žene vezala crvenu krpu kravi na rog da ima više mlijeka. Pa ljudi moji, mislim, dokle se zli ruga kršćaninu i što sve neće mlaka kršćanska duša učiniti. I budući gotovo nema doma, ili bolje rečeno nema roda kroz koji nisu ti vračari, ti poslanici, prvenstveno iz romskog naroda koji potječu od Indije, izvršili nekakvo vraćanje i zapravo uzeli srca, uzeli vjeru naših baba i prababa, i sad je došlo vrijeme da onaj kome su dali vjeru bere plodove, uzima njihovu unučad i pravunučad u svoje sekte. I tu je korijen sekti. Nije snaga u ovome, kako se zove, u uvjerljivosti njihove vjere, ni u ponudama što oni daju, nego je snaga u ropstvu, u grijehu sam rođen, u grijehu me zače majka moja, kaže 51. psalam, kaže David. I tu sam našao. I mi ako hoćemo da te sekte se maknu sa kršćanskog terena, da nam se ne rugaju pred oltarima, nema nam druge nego moliti otkupljenje od predaka tih duša koje se tu. Evo, ja sam imao nedavno jedno strahovito iskustvo, nevjerojatno iskustvo. Došla mi jedna gospođa gore iz sjeverne Hrvatske, inače živi u Minhenu i radi, i kaže, proklinjao ju je svekrv i svekrva i nju i muža, i muž je umro, sazidali su kuću, ali nisu je preveli, pa baka sad kaže, ili nosi kuću ili izlazi iz nje, jer je to naša zemlja. I ona je jadna otišla gore u Minhen, mama joj je našla posla, jedna kćer se udala, druga kćer studira pa živi u toj kući. I kaže, gospod Rajko, ja ne znam, nekako me nesreća prati, pa ne prestaje, evo i u Minhenu gore, kaže, gdje sam našla posao, ma dobar je posao, ali meni to ne ide, drugi kraj mene svima ide, meni ne ide i ne znam što se sa mnom događa, i još sam oboljela, imam rak dojke, i to u opasnoj fazi.
Ja sam po svome iskustvu molio: Gospodine Isuse, prođi kroz to rodoslovlje njezino, oprosti grijehe njezinim očevima i majkama, svima koji su vršili roditeljsku službu od oca i majke do Adama i Eve u dubinu. Otkupi je, oprosti tim dušama i daj joj milost da bude zaštićena i ozdravljena. Po prilici jedna takva molitva, najkraće rečeno, ali žarka, iskrena, ne tehnička, jer znaju ljudi uzeti to pa tehnički bez srca moliti, onda naravno toga nema ništa. I dao sam joj još ove kazete seminara što sam vodio o braku i obitelji tamo na Krku. Neka malo posluša da vidi o toj tajni nasljeđa i kako će sama dalje u suradnju Duha Svetoga moliti, jer moraš zavoljeti svoje korijene ako ćeš živjeti. Ne možeš biti odrezan od cvijeća u vazi. Bićeš lijep svijetu, pljeskaćete, slikaćete na lijepom nekom stolu, ali ćeš umrijeti za tjedan dana. A onaj jadni, smrdljivi korijen, pa iz njega živiš, iz njega potječeš, moraš ga zalijevati i ti svojim suzama, a kasnije i cijelivati svojom ljubavlju i pokom. I ta gospođa meni kaže, nakon par dana javlja se, kaže: oprostite, oprostite, ne bi vas smjela, htjela smetati, kaže, ali ja vam moram posvjedočiti, ja sam doživjela nešto nevjerojatno. Slušala sam one vaše kazete, kaže, u svojoj kući sa kćeri, i tako kako je sišao mir na mene, dobila sam želju da iziđem pred tu kuću. I u onom mraku jasno u sebi čujem riječ: ti imaš rak dojke zato što je tvoj djed psovao sise majke Božje i krv Kristovu. Ja se naježim i okrenem, nema nikoga u blizini, a jasno sam čula riječ. I odmah zovem mamu u Minhen. Mama, zamisli što sam čula, i moja mama meni kaže: nažalost, kćeri moja, moj pokojni otac je upravo tako kleo i kad je u strašnim mukama umirao, istjerao je svećenika s vrata, nije ga htio primiti u mrojbe sakramenata. I ja sutradan, kaže, odem liječniku na pregled, jer ovdje su jeftiniji liječnici, i liječnik kaže: gospođo, markeri pokazuju da vi više raka dojke nemate. Jedan svećenik veli: vjerojatno je toj duši oprošteno, čim je posljedica grijeha nestala i čim je njoj otkriveno od koga to dolazi, jer nam neće dati na zlo. Poštovani slušatelji, naš sugovornik je gospodin Rajko Bundalo. Napravit ćemo malu glazbenu stanku, nakon toga ćemo nastaviti ovaj naš razgovor, zapravo svjedočanstvo života i Božije ljubavi u ljudskom srcu i ljudskom životu. Da li znaš ti, da li znaš ti? On je stvoritelj neba, on je stvoritelj nas. Reci nešto što ne znamo još. Rođen kao čovjek na svijetu tom je. Reci nešto što ne znamo još. Kao dijete malo začuđuje sve riječi mu. Može to da on reci, tko je to, tko je to, reci, tko može biti to, o, reci, tko je to, reci, tko može biti to, da li znaš ti, da li znaš ti? Gromog diže na noge, slijepcu daje vida, vidi on. Reci nešto što ne znamo još. Demoni se boje kad mu čuju glas, oje. Reci nešto što ne znamo još. On govori silno ko nitko dotad, primjer daje. Tko može biti to, o, reci, tko je, tko je to, reci, tko može biti to, da li znaš ti, da li znaš ti, u traženju smisla naš svijet ne zna smjer, a lažnoga znanja naš prepun je svijet, no odgovor
prostor pravi ti naći ćeš znaj. Na mjestu što vodi nas na tragu. Nešto što ne znamo još. I umro radi svih nas i greha našega. Reci nešto što ne znamo još. Ali nakon tri dana iz groba se on budi držeći pobjedu za život naš novoje. To može to da on. Reci tko može biti to, o reci tko je, tko je to, reci tko može biti to, o reci tko je, tko je to, reci tko može biti to, o reci tko je, tko je to, reci tko može biti to, da li znaš ti, da li znaš ti, da li znaš ti tko? Poštovani slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, nastavljamo našu emisiju Agape. Naš sugovornik je gospodin Rajko Bundalo, glumac iz Narodnog kazališta iz Zagreba, zapravo kazališta za djecu. Govorili smo evo puno o vašem obraćanju, o vašim iskustvima Krista, vjere, o Božijem očitovanju i vašem, ali i u drugim životima i po vašim molitvama. Zanima me zapravo što je za vas istinska molitva, kako danas može suvremeni čovjek moliti i uspostaviti komunikaciju s Bogom? Pa one tri bogoslovne kreposti su temelj svega, vjera, ufanje i ljubav. Najprije, da bi čovjek postao čovjek molitve, mora moliti vjerom, a onda sazrijeva pa moli ufanjem, a onda sazrijeva još više pa moli ljubavlju. Tu više prestaju riječi, ono što srce ljubavlju Bogu prikazuje, Bog to uslišava. I zapravo, kad mene ljudi pitaju, kaže, jer zaista jako puno drugima da, jer ja ljubim čovjeka, ljubim ga Božjom ljubavlju, ljubim ga ko vlastito dijete, prihvatio sam tu svoju očinsku službu nad svakom dušom. Kome god nedostaje očeve ljubavi, ja kao službenik Božjeg očinstva otvaram svoje srce za te duše, neka im Bog da. I to ponekad zna biti dramatičnih prizora gdje ljudi burno doživljavaju silazak te očinske ljubavi jer ih po svojim očevima nikad nisu doživjeli. Tako da kad pitaju, ma kako si molio, jesi ti molio za mene? Pa rekao, jesam. Pa kako si molio? Rekao, nikako. Kako nikako? Pa rekao, ja molim ljubavlju. Onog trena kad mi se preporučiš, ja žarko želim da ti Bog to učini. A Bog žarku želju ne može odbiti. A moje molitve su obično molitve ponižavanja, poniženja pred, samo ponižavanja pred, nema pravo riječ, poniznosti, uranjanja u veću poniznost pred Bogom i veće predanje Bogu, da uvijek mu dajem mogućnost da dublje, da više čini sa mnom. Dakle, da svoju sebičnost guram od sebe, da se odričem onih slabosti i grijeha, one prašine na sandalama što se kupi na ovom putu. Tako da, velim, ne može se nekako općenito reći zašto ljudi ne moli, zašto im je teško moliti. Zašto je teško moliti? Bog je ljubav. Ljubavi se protivi sve što nije ljubav. A kako smo svi mi ogrezli u nešto što nije ljubav, sve ono što nije od ljubavi u nama, to se protivi ljubavi. I to ne da moliti, jer zna zli, ako ljubav uđe, gotovo je sa svim pokvarenjaštvom. I to su prisustvo zlih sila, ti strahovi, nije ništa drugo nego duhovi koji nas drže u ropstvu. Meni su znali ljudi reći, kaže, bolujem od iracionalnog straha. Rekao, ne boluješ, nego te muči zao duh. I onda kažem, u ime Isusa Krista, Nazarećanina, moga Boga i gospodina, zapovjedam ti, zli duše straha, odstupi od ove duše. I onda ta duša više nema straha. Zašto? Jer sam to sam molio najprije u vjeri. Jer ne petljam psihologiju sa područjem duše, ona u duši ništa ne zna. Čim nju ne zanima učinak
grijeha na ljudsku dušu i učinak milosti na dušu, a to ne zanima ni psihologiju ni psihijatriju, onda su to lažne nauke za mene. Ja se njima ne služim i ne koristim. Ali ovaj način molitve u iskrenosti donosi plodove. Bog je istina, najveća blizina moje duše istini je iskrenost. Bog je ljubav, najveća blizina moje duše ljubav je nježnost. Kad iskreno i nježno nešto pred Boga stavim, Bog ne može na to ne odgovoriti. I zato ima puno uslišanja. I sve gledam na duhovan način. Meni život nije podijeljen na racionalistički i vjernički, pa sad ću malo doktoru, a malo ću Bogu. Meni je jedini liječnik i sve moje, Bog moj i sve moje, to mi je Krist. Sve. I zato recimo, evo, prije pretprošlo ljeto, nešto mi se malo uznemiri dijete, stalno neki nered pravi, ima problema sa mamom. Stalno neki sukobi, pa nikako, imaju osjećaje krivica, trebali bi se voljeti, a ne mogu, vole se kad nisu blizu, ali čim se sastanu jedno drugo povrijede, ma ne mogu tri rečenice izgovoriti u miru da to ne bude neki kaos. I opet muka, Gospode, zašto tako u mojoj kući, sva druga djeca u redu, ali šta je s ovim djetetom? Ja s tim djetetom nemam problema, dapače, imam duboko povjerenje, imam lijepa iskustva ljubavi, on meni zna, kad god prođe kraj mene, ljubi me u ruku i tako, jer je zahvalan jer sam ga iščupao iz nekih muka u koje je zapao još kao malo dijete, a tad još nisam znao čega. I kad je on napravio jedan takav nered, a bili smo u jednom svetištu tu na Krku, ja kažem, župnik nam je dopustio mogućnost klanjanja cjelodnevnog, jeli? I ja kažem, ajmo mi sine malo pred sveto hranište da tata moli za tebe, da ne budeš takav ko muha na stolu što je sve ruke progone, nego da ti Bog da milost da te ljudi vole i da ti živiš tako da ih ne izazivaš. A on kaže, joj, ne da se meni moliti, pa vruće, pa reko, ne moraš ti, ja ću moliti. Odi ti, lezi kao u svome krevetu ili kao u bolnici, a Isus nek te liječi, a tata će moliti za tebe. I ja kažem ovako, Gospodine, rodoslovlje je kao krvotok, prepun tromba. Koliko je tih predaka koji nisu izvršili roditeljsku službu, nego umjesto očinske Božje ljubavi prepustili su otrove svojih zloduha na ovo dijete, i to dijete vene, ono bez Božje ljubavi ne može biti čovjek. Ne može se drukčije ponašati. Ja te molim sad, dođi do svake duše koja je u rodoslovlju vršila roditeljsku službu, a nije je dobro izvršila. Molim te, oprosti tim dušama i oslobodi ih od službe roditeljstva nad ovim djetetom, a ti od oca posreduj tu uskraćenu ljubav i dječjoj duši daj milost da mogne iskrena srca oprostiti svima koji su mu opteretili život. Ne racionalno, ne riječima, nego srcem. Da srce njegovo, da njegov život ne optužuje te živote prije njega. To je bila moja molitva i onako sam u meditaciju odlazio od jednog do jednog mjesta u rodoslovlju, i kad sam došao na mjesto jedne šukumbake u toj mreži gore predaka, on se počeo stenjati, vrtjeti, prevrtati. Ja kažem, daj se smiri, pa u crkvi smo, nije lijepo da se tako ponašaš. Kaže, pa ne mogu kad me muči. Pa što te muči? Bludnost. Oho. Molim za njezinoga muža, mirno dijete. Molim za roditelje njezine, mirno dijete. Vratim se opet na tu ženu, on ne zna za koga molim, jer u srcu, u duhu molim. On se opet uznemiri. Dobro, vidio sam to tu, rekao, vidjet ćemo šta je s time bilo. Onda sam krenuo jednu drugu liniju rodoslovlja i kad sam došao opet do jedne šukumbake, a on se primi za glavu, joj, šta je bilo? Užasno me glava zaboli, kaže, i nešto me tu za vrat stišće, ko da me hoće zadaviti. Opet molim za njezinog muža mir, za njezine roditelje mir, kad sam se vratio opet na tu ženu, opet nemir na njemu. I ja sam se prepao jer mi je bilo prvo to iskustvo, Bog zna šta je to bilo. Kad sam ispitao u rodoslovlju, točno, ta grana rodoslovlja prva, sva je propala u bludnosti, sva. Nijedan normalan brak, nijedno normalno roditeljstvo. A ova grana gdje se nalazi ova šukumbaka njegova, četvrto koljeno prije njega, tamo sam otkrio, tamo su se magijom bavili. Taj udarac u glavu, to davljenje za vrat, to je magija bila. Jer su obilazili vračare, propali svi, alkoholičari, rastave, mnogi se nisu oženili, nema više, ne rađa skoro niko, potpuno presahnuo rod. I to iskustvo ja pričam, poslije dolje su 4 dečka koji se oporavljaju od narkomanije, bili su svi na teškim drogama, ja velim, zamislite dečki šta sam doživio sad gore pred svetohraništem, pa hoćete za nas moliti Barbarajko? Rekao, može, ali jedan po jedan da ja vidim što se to događa. Tako da sam svaki dan ostavio po jednu sat i po do dva klanjanja za jednog godinja, i ko vlastito dijete malo kad ga nosim doktoru, Isus sam nosio te
dečke narkomane, jeli, bivše narkomane, oni su tada se probali osloboditi. I ja počnem moliti isto tako, kad on na neku babu, na neku prababu, poče se tresti, inače je poznato da te teške droge, kaže, umrtve emotivni sustav, nema reakcija nikakvih, kaže, najbolji prijatelj umre, ideš dalje kao jedino ga se sjećaš ako ti je šta dužan ostao. I kaže ovoga, a on se trese, suze mu idu, rebra mu se stresaju ko ovi šta buše cestu sa onim kompresorima. Poslije pitam, šta je bilo kad sam ti onu prababu spomenuo? Kaže, nemam pojma šta je bilo, ali to je samo nešto izlazilo iznutra, ko vruća guma da se otkida od srca, kaže. Drugi jedan šta se jadan iznakazio sav, tetovirao, pa poslije rezao da toga manje bude, pa još gore izgledalo, ma strašno se upropastio jadan. Koga god spomenem od predaka, on vrišti, kapelica ječi koliko on plače. Rida. Poslije ga pitam, a kakav ti je to rod? Kaže, ne zna se ko je gori, bludnici, ubojice, razbojnici, lopovi, šverceri, nema magije kojem se moji nisu, kaže, okušali i praktično, kaže, ne zna se ovoga šta sve zlo nisu učinili. I tako i onoga trećega i četvrti je bio jedan tako najtiši, tu je iz Metkovića rodom, baš je blag onako. I on je isto, ali dosta tiho, otplakao neka, možda, ne znam, jedno ili dva mjesta u svom rodoslovlju, ono, vidio sam da mu je suza pošla kad sam molio, ali ja ne znam za te duše, ja ne znam ko su oni, ne znaju ni oni. Ja kažem, ko ti je ta, ne znam ja, nemam pojma ni kako se zove, ni ko je to bio. I meni ponestalo molitve i mislim se, a Bože, što sad da molim? I sjetim se, rekao, ma oče Ante Gabriću, daj ti moli za njega, ovo je tvoj zemaljski sumještanin. I taj mladić poče vikati, viče, ko da mu nešto iz utrobe čupaju. Ja se prepao, Gospode, šta se ovo događa, i pustim ga, sad nek Duh Sveti odradi u njemu to što je započeo. I kad se on dobro smirio, iziđemo mi iz kapelice, siđemo dolje u sakristiju, pa kroz crku, pa kroz dvorište, pa tek kod onih drugih zgrada kad smo došli, on poče nešto veselo pričati. Reko, čuj, pričat ćeš mi to kasnije, ali daj, mene živo zanima, što je ono bilo kad sam spomenuo oca Gabrića? Kaže, ono, to je bila bomba ljubavi, to se nije dalo izdržati. Ja veće ljubavi u životu nisam doživio, kaže, od te. Ja sam znao da je on dolje neki naš, ali da je tako moćan, to nisam znao. Eto, vidite, da mi vučemo terete nasljeđa. Ako nismo u Kristu, odmah smo u rodu. Duhovi roda na nas mogu djelovati. Tu mi se nameće pitanje sakramenta ispovjedi, zapravo početak čišćenja našeg osobnog života. Danas mnogi lutaju, žive u grijehu, a trajno žele biti sretni i zadovoljni i nikako se osloboditi zla u sebi, a Bog ih čeka. Evo, vi se družite s ljudima, civilima, i sam ste otac, roditelj. Kako takvima zapravo otvoriti vrata ispovjedaonice, vrata Kristova srca? Spasenje možeš dati samo onome koga traži. Koga ne traži, njemu ja molim križ. Jer je križ najdjelotvornije sredstvo koje čovjeku možeš dati da potraži Boga. A Bog je strpljiv i zna da će rasipni sin kad tad pogledati prema domu očevu. Iz moga iskustva vlastitoga spasenja, a iz obilatog iskustva onih koji su se spašavali u razgovorima i molitvama sa mnom, a moje molitve kad molim za ljude, moja je molitva euharistijska. Ja obećam otići na svetu misu za duše. Ja na svetoj misi prikazujem sve duše koje sam kao lopatica za smeće zgrabio u svijetu. Evo, Gospodine, što je tvoje spašavaj, što je smeće bacaj vani. Moja je duša doslovce ko lopata za smeće. Hoda svijetom, nakupi raznog sveća i u njemu nekakvih malih zrnaca zlata, to su duše, pa ti uzmi svoje duše, a to smeće baci, Gospodine. I onda duše pričaju da je Gospodin uzeo. Ali sam ovo shvatio. Kad nas je Bog stvorio, najprije nas je položio u ruke roditelja, kad nas je rodio. Roditelji su prvi za nas znali, mi za sebe pojma nismo imali tada. Onda su nas roditelji pokazali bližnjima. Oni su sa nas saznali, mi još ništa o sebi nismo znali. Tek na kraju smo počeli, pa prstićem nešto, neke točkice tražiti, nešto ovako ispitivati koliko možemo trčati, kako možemo pasti, tako. Tek onda smo postajali svjesni sebe. Slično tome, čini mi se, Bog nas je u neku ruku učinio darom za roditelje. I kao dar roditelji mogu s nama raspolagati kako hoće. Mogu nas prikazati Bogu, mogu nas prikazati svojim zlima. Isto nas je dao kao dar bližnjima.
s kojima ćemo živjeti, odnosno s kojima naši roditelji žive, ti isto ljudi su nas mogli prikazati Bogu, blagoslivljati, radovati se što smo živi ili mrziti, zavidjeti, proklinjati, koje kakva zla činiti ovoga da nas nema. Ovoga. A onda na kraju nas je dao i nama. Mi isto tako možemo sebe i Bogu prikazivati i zlu se predavati. I tu je mudrost Božja divno se poigrala, jer u toj trostrukosti dara roditeljima, odnosno rodu, bližnjima i nama, naći će se neka duša koja će pogledati prema nebu pa spasiti nas od svih onih koji vuku dolje. Ako su bili zli roditelji, ako sam zao ja, ima crkva koja moli za mene, imam šansu da se spasi. Ako su zla sredina, ako sam ja zaupao sam u zlo društvo, sveti roditelji mole pa će se Bog smilovati u određeno vrijeme pa će me spasiti. Ali to sam vidio, bitno je riješiti te tri dimenzije odnosa prema roditeljima, odnosno rodu, prema bližnjima i prema samom sebi. Da bi se čovjek spasio, najprije mora sam vratiti se Bogu. Jer dok se ne vrati Bogu, nije spašen. To znači, njegovo obraćenje zahtijeva ispovjed. Ispovjed je prvi sakrament na putu spasenja, na putu obraćenja, na putu obraćenja. Prvi je krštenje, ali na putu obraćenja i on je redoviti, on je najčešći, jer budući Bog nas uvijek spasenjem vraća u slobodu u kojoj mi opet padamo, osim ako ne posvetimo Bogu slobodu, ako je ustrajno ne posvećujemo, pa onda imamo manje tih padova, jeli? Ali dok god je ona naša zlina slomi kao ljude za čas i nama treba sveta ispovjed neprestano. Dakle, da bi išta postigao promijeniti Božjom rukom u svom životu, ja moram biti u milosti, ja moram se često ispovijedati. Zato ja idem, strah me uhvati ako mi se dogodi da sam samo jednom mjesečno otišao, jer nije moguće da se nisam isprljao kroz mjesec dana. To znači da sam na neko zlo oguglao. I zato molim Duha Svetoga da me sjeti što i najljepše su mi te molitve kad stanem pred ispovjedanost pa ne znam što bi ispovjedio, pa reko Duše Sveti, ti znaš koje smeće u meni, daj mi nešto otkri. Koje milosti, koje sitnice otkrijem, koje su tako krupne stvari i ne daju mi naprijed da nisam znao uopće da su grijesi. Dakle, najprije ispovjed, moje pomirenje s Bogom. Što se tiče roditelja, otkupljenje, svete mise. Gospodine, oprosti im, hvala ti za sve dobro što su učinili, a zlo oprosti im i skini od mene. Ja sam tvoj, nisam njihov. A što se tiče grijeha bližnjih, jer smo izloženi tuđoj slobodi, Isus jasno kaže, tko vas proklinje, vi njega blagoslivljajte, tko vama čini zlo, vi njemu uzvraćajte dobro. To jest, Božim mačem izbi vraži mač, pa će spasiti sebe i drugoga. Evo, na takav način, dakle, to trostruki odnos, otkupljenje od predaka, vlastito obraćenje kroz svetu ispovjed, praktično obraćenje, trajno, dnevno, svakodnevno, svakomjesečno, jeli? I dobrota prema bližnjima, evanđelska dobrota prema bližnjima, to nas čuva u trajnoj milosti. Gospodine Bundalo, evo, kao vjernika laika, moram vas upitati, kako zapravo vi možete ohrabriti, niste svećenik, ali drago nam je čuti iz vaših usta, kao vjernika, svjedoka, da i drugi budu svjedoci kao vi. Mnogi nas evo sada slušaju, vjerujem, koji doživljavaju kako ih Bog mijenja, kako Isus u njima živi, mole se redovito, osjećaju snagu Božju, a nekako žive opet u mraku, nisu svjećnjaci, nisu grad na gori i teško postaju svjedoci u ovom svijetu, kao da ih nešto odvuče krivim putem. Kako ih ohrabriti? Pa evo, na jednoj nedavnoj procesiji oko crkve upalili smo svijeće i išli smo i tako je vjetar iznenada puhao da je svaki čas gasio svijeće. A mi smo onda svaki čas jedan od drugog pripaljivali. Vjera naša i Božja milost u nama je upravo ko ta svijeća na vjetrovima svijeta. Svaki čas se gasi, svaki čas smo napravili neki korak ili se krivo okrenuli da smo to izgubili. Jel? I zato treba, kao što dlanom čuvaš, uvijek okrećeš da s one strane odakle puše ne ugasiti, tako treba tu dobijenu milost, taj mir Božji iz sakramenata čuvati neprestano. A ako ga izgubiš, pripaljivati kod crkve. Ako nisi u milosti, traži nekoga iz crkve, nek moli za tebe, to je prvi korak. I uopće da molimo jedni za druge, to mi jedni drugima čuvamo leđa. Onda je, zato su molitvene zajednice važne, zato je crkva najstarija molitvena zajednica. Ona svim dušama krštenim na neki način čuva leđa u ovoj strašnoj borbi, na ovoj strašnoj vjetrometini. Čovjek, ja u drugu dušu ne mogu unijeti ništa.
Ona ima slobodu, samo što ona hoće primiti, to u nju može ući. S drugom dušom čak i Bog teško izlazi na kraj, ako veli po Jeremiji, srce čovječje jedva popravlju. Pa ako to Bog kaže, a što ja onda, kako ja nade imam da popravim nečije srce? Ali što mogu, moj način, i on donosi plodove, zato ga spominjem, je najprije ta jedna poniznost da ja zbiljam dušama ne mogu ništa. I ja ne mogu nikoga ni upropastiti, ni spasiti. Hoće li se upropastiti, to je njegova stvar. Ja mogu ga navoditi na ne znam kakva zla. Ja sam kriv za to što navodim. Ali ja njega nisam upropastio ako on to ne želi. Ima duša koje je nemoguće upropastiti. Jer oni to neće. A isto tako ne možeš spasiti. Možeš sve, ko jedna žena kaže, moli za mene da prestanem pušiti. Molim 15 godina, ja kažem, ja sam izmolio. Sad je na tebi samo da ostaviš. Da. Je, ali ja ne znam zašto bi to ostavila. Eto, zašto pušiš? Zato što nećeš prestati. Imaš milost, ali ti nećeš prestati. Zato ja kad prilazim dušama, molim Gospodina da se samo posluži sa mnom. Evo, ja bih želio da se ta duša spasi, a kako to ti znaš? Daj primjerenu riječ koja će njoj nešto značiti. Evo, nalazimo se sada u Međugorju. Kazali ste na početku kako su zapravo poticaji vašeg obraćanja došli iz Međugorja. Kako vi osobno gledate Međugorje u prostoru vašeg duhovnog života? Pa, kako ja iz kolektivizma, koji je mene skupo u komunizmu koštao, bježim ne u individualizam, nego u osobnost. U otkrivanje svoje osobe, da bi ona mogla biti dar i Bogu i bližnjima, a ne da budemo jedan drugom koji jaje, tu slični, svi molimo istih sedam molitava, ne mislim na sedam međugorski, nego sedam nekakvih listića što smo ih dobili od nekoga, šta ja znam, ili ovo ili ono. Molitve crkve su nešto što moraš moliti da ostaneš u crkvi. Ali ti moraš izgrađivati svoj vlastiti molitveni život. Ne molitvenu smrt, da imaš tri obrasca koja vrtiš cijeli život, nego molitveni život, osluškivanje duha i kud te duh kroz molitvu vodi, u kojim smjerovima. Onda rasteš i sazrijevaš duhovno. Što se Međugorje tiče, ja sam, kao i prema svemu, Gospodin je rekao, provjeravajte duhove jer ne dolaze svi od Boga. Ili imamo u psalmu, Bog rekao jedno, a ja dvoje čuo. Sve možeš shvatiti i vjerski i magijski. I Međugorje može biti i vjersko i magijsko. I nažalost vidio sam ljudi koji, ne nažalost, nego to je istina, tako je. Kakav je, što čovjek traži, to i nalazi. Zgodno mi je supruga danas rekla za jednu dušu. Kaže, on će prije, kako je rekla, on će prije naći, kaže, kamen kod kojeg se neko ukazao, nego sagraditi kapelicu na tom mjestu, kaže. Ići će lakšim putem, trčat će za čudima, trčat će za ovim, za onim. Mene zanima istina, mene zanima ono što Bog kroz sve te pojave hoće reći. Što vi zapravo tražite, što ste pronašli tu u Međugorju? Recimo, zadnji put kad sam ovdje došao, na poticaj jedne časne sestre, kad se trebalo ići na Podbrdo, a ona kaže, a mene tako privlači svetohranište. Ja rekao, idem i ja pred svetohranište. I izdvojili smo se iz grupe i otišli smo dolje u crkvu. I ja sam dolje u crkvi, nakon više puta što sam bio tu, i nakon što sam vidio na početku vrtnju križa, osobno prije nekih, ne znam, 10-12 godina, ne znam točno kad je bilo to, ovoga, dakle, nakon svih tih doživlja, ja odem pred presvet, u crkvu. I meni postaje iznutra jasan duhovni put Međugorja. Što se to događa? Zašto baš tim redoslijedom ukazanja idu? Ovdje, na Podbrdu, pa to je radno mjesto Božje djece. Tu djeca čuvaju ovce, jer ta djeca su bila na svom radnom mjestu. Gospa, majka, dolazi na radno mjesto Božje djece, u njihov ambijent dolazi. I što čini? Svojim ukazanjem ih vodi dalje. Pokazuje se na najuzvišenijem mjestu koje je moguće u ovome kraju. Što nije ništa drugo nego simbolika samog neba. Prema nebesima ih vodi gore, a gore na nebesima im pokazuje znak križa. A kad se djeca popnu srcem gore, kad prihvate križ, kad prihvate Boga, tada ih Gospa odozgo vodi pa se ukazuje u crkvi. S neba im pokazuje crkvu. A kad je u crkvi ukazanja su bila, tada ono što crkvu sljeduje, sljeduje i njih progonstvo. Tada oni usput negdje
rađaju novu crkvu. Dakle, Gospod dolazi u moj ambijent, pokazuje mi nebo, ugrađuje me u crkvu i oplođuje me da rađam novu crkvu. Evo, to je meni tajna Međugorja. Ja sam je tako shvatio. Evo, drago nam je bilo, gospodine Bundalo, biti s vama u ovoj našoj emisiji. Upoznali su vas i naši slušatelji. Bit će, vjerujem, još susreta i prigode za razgovore. Hvala vam što ste svjedočili Isusa, kojeg ste osobno upoznali, koji je promijenio vaš život, a preko vas i život vaše obitelji i mnogih drugih. Samo bih za kraj dodao, kad sam negdje htio sebi napraviti šalabahter, mali podsjetnik evanđelja, naći nekakva tri ključna uporišta na koja ću se ja nasloniti svojom vjerom, iako to nije popularno reći jer je Sveto pismo neiscrpno i ne možeš ništa izostaviti, ali negdje kad sam išao moliti, ma daj mi Bože neku jezgru, ako je moguće, Novog Zavjeta, da je nosim svaki dan u svijesti svojoj, onda sam došao do ovoga. Do ovakve misli. Ona me drži i okrepljuje me. Što nam je Gospodin to rekao? Najprije je rekao, ne zovite nikoga na zemlji svojim ocem, jer imate samo jednoga onoga na nebesima. Dakle, On nam pokazuje pravog našeg oca. Iza toga ide na križ da zadovolji za grijehe naših otaca. A kad je dovršio žrtvu prije samog preminuća, daje nam još nešto. Evo ti majke. I ništa drugo nije Gospodin učinio našim otkupljenjem, nego nas je vratio našem pravom ocu i našoj pravoj majci. Hvala vam lijepa za vaše gostovanje u našoj emisiji. Želimo vam lijep i blagoslovljen povratak u Zagreb. Poštovani slušatelji, hvala i vama na slušanosti. Naš sugovornik je bio gospodin Rajko Bundalo, otac šestero djece, glumac u kazalištu mladih u Zagrebu. Čujemo se također, vjerujem, idućeg puta u ovoj istoj emisiji, a vi dalje ostanite uz naš program.